su autopsiji, mladoj majici nestaje svaki trag. U tom sam trenutku znala da joj se nešto dogodilo. Nakon nekoliko dana nađen je njezin automobil zaprljan krvlju. Mlada žena nije mogla preživjeti. Šetači otkrivaju izgoren leš tinejdžerice. Je li riječ o žrtvi seksualnog napada? Voditeljica vijesti NBC televizije Hope Hall silovana je i brutalno ubijena kuhinskim nožem. Na tijelu koje se počelo raspadati našli smo nekoliko ozljeda. Točnije, 15 ubodnih rana i posjekotina. Rano je jutro i Bernice Gray vozi kćerkicu k dadilji. Dan je poslije Božića i ona se mora vratiti na posao. Dadilja je pozdravlja. Ona je posljednja osoba koja ju je vidjela. Nakon toga mladoj ženi nestaje svaki trag. Bila sam na poslu. Nazvao me suprug i rekao da su mu javili kako Bernice nije došla na posao. Bernice je uvijek bila veoma odgovorna i sigurno nije jednostavno otišla nekamo u shopping. Da nije mogla doći na posao, javila bi se. Bilo joj je stalo do poslovne etike. Osim toga, nikada ne bi ostavila svoje dijete. Dakle, u tom sam trenutku znala da joj se nešto dogodilo. Nakon 4 dana policija je u Detroitu našla Bernicin automobil. No, mladoj ženi nije bilo traga. Suvozačevo mjesto bilo je natopljeno krvlju. Forenzički patolog rekonstruirao je događaj. Otkriva činjenice koje objašnjavaju krv u automobilu. Okay. She is driving along. Bernice vozi. Zaustavlja se. Vrata se otvaraju. Ubijena je iz ovog smjera. From this direction. The reason I know she stopped from this direction. Znam da je ubijena iz ovog smjera jer je plastika u automobilu razbijena na specifičan način. Ispaljen je još jedan metak i taj metak nije nađen. Na podu automobila nađena je čahura. Bernice se zbog pogotka u glavu onesvijestila, udarila glavom prema naprijed i na volanu ostavila veliku mrlju od krvi. Zatim je odvučena ili se srušila glavom prema dolje na ovaj dio suvozačeva mjesta. Ležala je ovdje i krvarila. Krv je tekla niz sjedalo. Ubojica ju je odgurnuo, sjeo na mjesto vozača i odvezao se. Krv na suvozačevom mjestu pripada Bernice Gray. Iako njezino tijelo nije nađeno, istražitelji vjeruju da je mrtva. Toliki gubitak krvi ne bi mogla preživjeti. Policija počinje ispitivati Bernicine najbliže. Bernicin je zaručnik, građevinski radnik Robert Penn, prvo osumnjičeni. Njihovi odnosi bili su zategnuti i Bernice je željela prekinuti vezu. Penn se veoma neobično ponašao nakon njezina nestanka. Založio je zaručnički prsten koji joj je nedavno poklonio. Zlataru je rekao da je veza gotova. No, iste večeri rekao je još nešto, što je obitelji bilo veoma sumnjivo. Te večeri kada je Bernice nestala, Penn je razgovarao s njezinom obitelji. Rekli su mu da ga cijeli dan pokušavaju naći. Rekao im je da je kopao rupu u uredu svoga računovođa. Morao sam iskopati rupu duboko oko 3 metra kako ne bi išla voda iz podruma, rekao je. Otkrili smo da u uredu nije bilo nikakve rupe. Popravio je zid podruma s unutrašnje strane. Cement je ulazio u zgradu.
No, nitko nije kopao rupu u računovođinu uredu. Gospodin Penn je lagao. Istina, kopao je rupu, ali ne u uredu računovođe. Je li Robert Penn zakopao Bernisino tijelo? Događaji koji su slijedili čine ovaj slučaj jedinstvenim u povijesti rada policije u Michiganu. Potraga za Bernisinim tijelom, koja je tada počela, trajala je 9 godina i na kraju je čak stajala i malo bogatstvo. Svaka dojava detaljno je istražena. Bob Penn bio je građevinski radnik. Pretražili smo sva područja kojima se kretao. Jedan je predio pokraj željezničkih tračnica šumovit. Vlasnik tog prostora velikog oko 8 hektara, tvrtka je Grand Trunk Railroad. Vjerujemo da je Bob Penn tog jutra ovdje položio Bernisino tijelo. Riješio se automobila u Detroitu, vratio se i pokopao je negdje drugdje. No do današnjeg dana ne znamo gdje ju je zakopao. Istraga je neprestano nailazila na probleme. Međutim, policija nije gubila iz vida prvoosumnjičenika Roberta Penna. Brižljivo je nastavila prikupljati dokaze o njegovoj krivnji. Tijekom dana kad je Bernice nestala, njezina majka nazvala je Boba i upitala ga je, je li vidio Bernice? Odgovorio je da nije. Tada mu je rekla da nije došla na posao. Jedna od ključnih stvari bila je činjenica da Boba nije pitao gdje je dijete. Nijednom nije pitao za dijete. Posloživši cijeli slučaj, shvatili smo da nije pitao za dijete jer je vrlo dobro znao gdje je. Znao je jer je Bernice čekao pred dadiljinom kućom. Nema tijela, ni oružja kojim je počinjeno ubojstvo. Nema dovoljno dokaza. Slučaj protiv Roberta Penna nije moguće otvoriti. 3 godine nakon njezina nestanka, Robert se ženi, no ni ova veza ne traje dugo. Kada mu supruga Maureen kaže da želi rastavu, on pobjesni. Robert je pokušao ubiti sadašnju suprugu. Jednog jutra pričekao ju je pokraj automobila. Zatim je ušao u automobil i skrio se na stražnjem sjedalu. Kada je Maureen počela voziti, on ju je počeo daviti. Ipak, uspjela je zaustaviti auto. Dok ju je udarao šakama, vrištala je. Njezina susjeda čula je viku i pozvala policiju. Bob ju je tukao i pokušao ugušiti. Kada je stigao policajac, Bob je preuzeo volan i pobjegao. Uspio se odvesti oko 2 ulice i tada je razbio automobil. Uzrokovao je ozbiljnu nesreću. Istražitelji konačno imaju motiv. Robert Penn veoma je nasilan. Već se nalazi u pritvoru kada ga optužuju za ubojstvo Bernice. No on ne priznaje odgovornost za zločin. To što je gospodin Penn već bio u zatvoru kada smo ga optužili za ubojstvo, pomoglo je slučaju na 2 načina. Prvo, mogli smo pokazati način na koji on djeluje. Kada ga žena napusti, on smatra da mu se narugala. Tada ju se želi osvetiti. On ne može pustiti ženu i zatim je napada. Želi je ubiti. Ako je on ne može imati, nitko neće. Drugo, mogli smo pokazati poroti da je služio zatvorsku kaznu jer je pokušao ubiti svoju drugu suprugu Maureen Penn. To je bilo veoma važno. Poroti je predočen način njegova djelovanja i činjenica da je on nasilan i zao čovjek. Iako tijelo Bernice Gray nikada nije pronađeno, Robert Penn je osuđen na doživotni zatvor. Još i danas pokušava ponovno otvoriti slučaj. Prošlo je 9 godina prije nego što je osuđen za Bernisinu smrt. Zahvaljujući neumornom trudu istražitelja, slučaj je napokon zatvoren, a Robert Penn priveden pravdi. Na neki način počinio savršen zločin. Nema svjedoka, nema tijela, dakle, to je savršen zločin. No s pomoću dokaza na temelju indicija, uspjeli smo dokazati da je on imao motiv za ubojstvo i da ga je i počinio. Bob Penn je vjerovao kako policija i tužitelji ne mogu nikoga osuditi bez pronađena tijela. Bez tijela nema zločina. No nije razmišljao o dokazima na temelju indicija. Nije razmišljao o izjavama koje mogu miješati osobu u zločin. To je zapravo bio novi zakon u Michiganu. Unatoč teškoj situaciji, slučaj ubojstva Bernice Gray uspješno je zaključen. No, jedan je nedostatak ostao. Bernicino tijelo još nije nađeno. Policija sada smatra da zna gdje ga je Robert Penn skrio. Istražitelji vjeruju da je pokopana pod ovim skladištem.
Kada je slučaj nakon toliko godina napokon riješen, Bernisina je majka odahnula. No, ne može zaboraviti ni oprostiti. Uzeo je moje dijete. Dijete koje sam nosila 9 mjeseci. Uzeo ju je. Ljudi su je voljeli. Imala je obitelj. Imala je dobar život koji je pomalo sređivala. Uzeo ju je i skrio. Nikada to neću preboljeti. Kao da nije bila ništa. Kao da nije ni postojala. Kao da je bila komad smeća. Mislim da me upravo to grizlo svih ovih godina. Kao da nikada nije postojala. Kako netko može tako nešto učiniti drugoj osobi? Kako netko može biti tako zao? Nije kraj sve dok ne nađem njezino tijelo, a možda nikada neću. Nikada. Malo je vjerojatno da će tijelo ikada biti nađeno. Osim ako Robert Penn jednog dana ne odluči reći njezinim roditeljima gdje ju je zakopao. Ostala im je samo malena Stephanie, kći Bernice i Roberta. Slijedi u autopsiji, šetači otkrivaju izgorjelo truplo tinejdžerice. I još jedan fizički dokaz bio je kondom, pronađen pokraj izgorena tijela. Otisak prsta otkriva identitet djevojke, no zašto je tako brutalno ubijena? Voditeljica vijesti NBC televizije Hope Hall silovana je i brutalno ubijena kuhinskim nožem. Na tijelu koje se počelo raspadati našli smo nekoliko ozljeda. Točnije, 15 ubodnih rana i posjekotina. Lijepo je subotnje popodne. Šetači uz rijeku Clinton primjećuju ostatke logorske vatre, na kojoj se nalazilo nešto nalik na lutku. Činilo se da je izgorena. No, pogledavši izbliza, vide da je riječ o ljudskom tijelu. Zaprepašteni odmah pozivaju policiju. Riječ je o truplu tinejdžerice. Budući da je tijelo veoma izgorjelo, žrtva se ne može odmah identificirati. Srećom, jedan prst nije izgorio. Nismo imali pojma tko je ova djevojka. Nekoliko tinejdžera dolazilo je ovamo kako bi nam pomoglo. Pokušali su identificirati djevojku, ali bez uspjeha. Konačno je identificirana otiskom prsta nakon 24 ili 36 sati. Mrtva djevojka, 16-godišnja je Kemi Ostval, koja je pobjegla od kuće. Njezini otisci prstiju uzeti su kada imala 5 godina, kao dio programa identifikacije djece. No zašto je i kako ubijena? Kako bi saznali, istražitelji odnose tijelo na obdukciju. Tijelo je nalikovalo tijelu tinejdžerice od oko 15 godina. Bilo je veoma izgoreno. Zapravo je bilo sprženo, djelomično sprženo. Zadobila je ozbiljne povrede glave. Ubijena je snažnim udarcem u lijevu stranu glave, što je uzrokovalo veliki otvoreni prijelom. Otvoreni znači da možete pogledati unutra i vidjeti mozak. Nakon smrti je spaljena. Kemino tijelo veoma je izgorjelo i policija ne može utvrditi je li prije smrti bila silovana. Nije prošlo mnogo vremena, istražitelji otkrivaju mogućeg počinitelja, mladića Randija Kubikog, poznatog po divljim tulumima s drogom koje priređaju svome stanu.
Jedan susjed, čija je kuća smještena uz nasip, tvrdi da je 1997. u noći prije noći vještica čuo ženski glas kako vrišti. Vika je naglo prestala i on se zabrinuo. Nakon toga nije čuo roditeljski glas kako opominje dijete. Viku je opisao kao strašan vrisak koji je naglo završio. Toga je uznemirilo jer nije znao koji je tomu uzrok. Because it disturbed him so much, but could not connect it to any event. Kako bi otkrili uzrok Kemine smrti, patolozi moraju utvrditi točno vrijeme smrti. Je li smrt nastupila u noći prije noći vještica? She had evidence of decomposition, which is a little bit different. Raspadnuto tijelo djevojčice razlikovalo se od drugih slučajeva zbog vrućine koja je uništila tijelo. To je otežalo utvrđivanje vremena kada je nastupila smrt. No ugrizi kukaca na nogama i ostali dokazi koje smo našli na tijelu upućuju na to da je truplo staro oko 3 dana. With regards to decomposition, would suggest approximately or would be consistent with about 3 days. Forenzički patolog dr. Spitz siguran je da je Kemi umrla u noći prije noći vještica. Narednik Hennigan zaprima važnu dojavu. Tada je počeo govoriti o detaljima. Pričao je kako je djevojka pretučena do smrti, izbodena nožem i bačena na vatru. Bio je veoma zabrinut. Možete li nam reći s kim ste razgovarali? Mislim da se zvao Jason Cumming, poznat kao Lijeni. Jason Cumming pobjedio je ovoj osobi da policija istražuje ubojstvo u kojem je žrtva pretučena, izbodena, silovana i zapaljena. Ubodne rane bile su poznate samo patologu, mom partneru i meni. No, je li Cumming bio na mjestu zločina? Randy Kubicki priznaje policiji da je imao zabavu s Jasonom Cummingom i Kemi Ostwald. Dakle, Jason Cumming bio je te kobne večeri na mjestu zločina. Iako prvoosumnjičeni, on ne priznaje ubojstvo. Pri ponovljenom ispitivanju, Randy Kubicki napokon daje jasne izjave o tome što se dogodilo te večeri, kada je ubijena Kemi. Jason ju je udarao. Čime? Bejzbol palicom. Gdje se to u tvom stražnjem dvorištu dogodilo? Pokraj kućice za pse. Dakle, vidio si kako Jason udara Kemi bejzbol palicom pokraj kućice za pse? Da. Je li ona stajala ili ležala? Već je ležala. Je li Kemi, ako znaš, tada bila mrtva ili živa? Sjećam se. Kemi je bila, ležala je ondje. Krv joj je tekla iz usta. Izgledala je. Uzdisala je. Da, kao da se gušila. Randy tvrdi da je u ubojitom bijesu Jason veoma ozlijeđenu djevojku odvukao do trijema, položio njezinu glavu na stube i zatim je udarao po glavi do smrti. Tada je odvukao njezino truplo u susjedov vrt i zapalio ga. Kubikijeva izjava nije jedini dokaz koji optužuje Jasona Cumminga. Njegovi tragovi nađeni su pokraj trupla. Još jedan fizički dokaz bio je kondom, nađen pokraj izgorena tijela. Ista vrsta kondoma s istim brojem, što znači da je proizveden istog dana, nađen je među Jasonovim stvarima. Dakle, kondom je bio pokraj tijela, a isti je nađen među Jasonovim stvarima. Bio je to snažan dokaz da je Jason umiješan u ubojstvo. Pretražujući Jasonov stan, istražitelji pronalaze još tragova, repersku pjesmu koju je Jason sam napisao. To je važan dokaz, jer ubojstvo opisano u pjesmi ima nekoliko zapanjujućih sličnosti sa stvarnim slučajem.
Najvažniji dokument koji nam je pomogao bila je reperska pjesma koju napisao Jason. U pjesmi se opisuje ubojstvo mlade žene, spaljivanje njezina tijela, te sve što se događalo godinu dana poslije u noći prije noći vještica. Dakle, počinjeno djelo bilo je unaprijed planirano. Javni tužitelj Kaiser optužuje Jasona Cumminga za ubojstvo Kemi Ostwald. Njegov glavni svjedok bit će Randy Kubicki. No usred suđenja njegova se strategija gotovo izjalovi. Sve smo dovršili i sve stvari bile su posložene. Tada su me jednog petka poslije podne pozvali iz drugog policijskog odjela i rekli mi da je Randy Kubicki, moj ključni svjedok koji je već svjedočio za mene, uhićen jer je navodno ubio svoju tetu. Da budem iskren, pomislio sam da se šale. Najvažniji svjedok slučaja odbačen je. Porota ne može prihvatiti Randya Kubickog kao glavna svjedoka, osobito nakon što zločin koji je počinio nalikuje na ubojstvo Kemi Ostwald. Kubicki je također bio izvan kontrole kada je u petak 13. ubio svoju tetu. Tijelo ubijene imalo je nekoliko ubodnih rana na likonima nanijetima Kemi. Forenzički patolog dr. Spitz vjeruje da ubodne rane Kemi nije zadao njezin ubojica. Well, the stab wound was something... Ubodna rana nije odgovarala ostalim povredama. Zadobivši udarac u glavu, žrtva se onesvijestila ili umrla. Nije mogla preživjeti takvu ozljedu mozga. Dakle, ubodna rana se ne slaže. Kako je dospjela onamo, ne znam. Možda je ubode nanijela neka druga osoba. Odlomljena oštrica noža pronađena je pokraj Keminog tijela. Tko je zabio nož u njezino srce, nikada nije otkriveno. Javni tužitelj Kaiser i patolog Spitz sumnjaju na Randya Kubickog. Budući da je svoju tetu izbao nožem do smrti, nije mogao biti ključni svjedok u slučaju protiv Jasona Cumminga. Kako nisu imali drugog izbora, tužiteljstvo i obrana sklopili su neobičan dogovor. Odlučili su promijeniti optužbu o ubojstvu s promišljajem protiv Jasona. Iako je tada optužnica postala manje ozbiljna, Jason će biti pritvoren najmanje 50 godina. Imaće 70 godina kada bude mogao izaći uvjetno. Kada su ga osudili na 50 do 75 godina zatvora, osjećao sam se dobro. Osjećao sam da smo zaštitili društvo onoliko koliko smo mogli. Vjerovao sam da je Kemina smrt pravedno kažnjena. Da je dobio manju kaznu, bio bih veoma ljut. Grad Franklin u Virginiji u ponedjeljak 11. srpnja 1994. 22-godišnja Hope Hall nije došla pročitati vijesti na NBC televiziji. Kolege se pitaju gdje je, te se odvezu do njezina stana. Pokucaju na vrata, no nitko im ne otvara. Tada kroz prozor ugledaju Hope kako nepokretno leži na podu spavaće sobe. Odmah zovu policiju. Kada smo ušli u stan, našli smo gospođicu Hall na podu spavaće sobe. Pokraj tijela nalazio se nož. Posuda je bilo mnogo krvi. Pogledavši tijelo, učinilo nam se da je gospođica Hall nasmrt izbodena. Na tijelu su se mogle vidjeti brojne ubodne rane. Krevet je bio nepospremljen i sve je bilo zapaljeno krvlju. The apartment had a lot of blood in that back room. Forenzičari su pažljivo počeli obavljati svoj posao.
Svi predmeti moraju biti fotografirani, spremljeni i pregledani u slučaju da se na njima nalaze otisci prstiju. Nakon dulje temeljite pretrage mjesta zločina, policija otkriva prvi trag. As we looked through the apartment, pretražujući stan, u kuhinji smo našli nože čija je oštrica bila svinuta. Činilo se da je to bio žrtvin nož za rezanje odrezaka. Tako smo počeli skupljati dokaze. U Virginia Beach, mjestu udaljenu 150 km južnije, policija je obavijestila Carol Sivers o smrti njezine kćeri. Majka više nikada neće vidjeti Hope. Ostala su joj samo sjećanja na sretne dane. U početku ne može vjerovati da je Hope mrtva. Kada smo sjeli, policajac nam je rekao, moram vam nešto reći. Vaša je kći Hope ozlijeđena. Upitali smo ga gdje je. Tada nam je rekao da ne razumijemo što nam pokušava reći. Rekao nam je da je riječ o ubojstvu. U tom smo se trenutku moj suprug i ja sledili. Bili smo u šoku. Čuli smo što je rekao, ali nismo bili sigurni je li to doista to. Pomislili smo, tko je ubijen? Policajac je zatim jasno rekao, vaša je kćer ubijena. Truplo Hope Hall odneseno je na obdukciju i forenzički patolozi dolaze do važnog otkrića. Prije nego što je ubijena, djevojka je silovana. Vjeruju da je tijelo otkriveno 6 sati nakon smrti. Dakle, zločin se morao dogoditi tijekom noći. Forenzička patologinja doktorica Kay zaprepaštena je brutalnošću kojom je žrtva ubijena. Kada je tijelo stiglo, bilo je golo i počelo se raspadati. Pronašli smo nekoliko ozljeda, točnije 15 ubodnih rana i posjekotina. Na vratu smo uočili duboku smrtonosnu ranu. No rane su se također nalazile na prsnom košu i leđima i sve su mogle uzrokovati smrt. Patolozi uzimaju uzorke krvi kako bi analizom DNK dobili korisne dokaze. Svi se uzorci odnose u laboratoriji. Kako bi pomogli istrazi, tehničari koriste najnoviju i najmoderniju tehnologiju. U međuvremenu, policija traži svjedoke na mjestu zločina, te ispituje sve stanare stambenog kompleksa. Istražitelji žele znati jesu li proteklih nekoliko dana uočili nešto neobično. Susjedi su nam rekli da su vidjeli crnca kako izlazi iz žrtvina stana u noći prije otkrivanja tijela. Vjeruju da su ga u tom stambenom bloku već vidjeli. Nije ondje stanovao, ali su primijetili da posjećuje gospođicu Hall. Te noći stan je napustio u žurbi. Prema svjedocima, muškarac je imao upadljive tetovaže. Jedna je nalikovala na simbol studentskog bratstva. Narednik Kelleher odmah odlazi na sveučilište Franklin. Tijekom ispitivanja, jedan je student svojim ponašanjem privukao pažnju istražitelja. Narednik Kelleher odvodi ga u policijsku postaju. Mladić odgovara opisu svjedoka i ima upadljivu tetovažu nalik na onu koju su opisali susjedi. Istražitelji analiziraju njegovu slinu da bi usporedili s DNK pronađenom na mjestu zločina. Analiza je pokazala da se njegova DNK ne podudara s krvlju nađenom u kuhinji, onom na nožu te sjemenom na krevetu. Dakle, on nije ubojica. Fizički dokazi opovrgavaju da je mladić bio na mjestu zločina. Osim toga, tvrdio je da nikog nije ni ubio ni silovao.
Analiza je pokazala da istražitelji nisu uhvatili počinitelja. Tko je ubio Hope Hall? Daljnji rezultati laboratorijske analize DNK ne odgovaraju ni jednomu kriminalcu. Njezin ubojica nikada nije počinio zločin ili njegovi podaci još nisu zabilježeni. Hope Hall bila je uvjerena u uspjeh suvremenih metoda u borbi protiv zločina. U talk showovima i intervjuima zalagala se za uzimanje uzorka i analizu DNK osuđenika. Nakon kćerine smrti, Carol Sievers nastavila se zalagati za ono što je Hope nastojala popularizirati. Majka je naglašavala uvjerenja svoje kćeri. Moj glas postao najvažniji. Zbog Hope i zbog svih Hope, Denise Hall koje postoje i koje zovu u pomoć. Ta tehnologija oruđe koje se koristi za dobro, ne za zlo. Treba istaknuti važnost toga predivnog alata. No, mjeseci prolaze i istražitelji se ne primiču rješenju zagonetnog ubojstva Hope Hall. Dvije godine nakon ubojstva 1996. policija napokon pronalazi prvi trag. Kompjutorska analiza DNK povezuje krv i sjeme nađeno na mjestu zločina sa osuđenikom iz Virginije. Njegovo ime Shermaine Johnson. Iako tek 19-godišnjak, on je bezosjećajan seksualni napadač, pritvoren u zatvoru zbog silovanja nekoliko žena. Imao je 16 godina kada je počinio ovo silovanje i ubojstvo. Istragom sam otkrila da je prije toga zločina silovao ili napao najmanje 5 žena. Dakle, prvu ženu napao je s 14 godina. Zatim su njegovi zločini učestali. Uvijek je silovao i napadao nekoga koga je poznavao, s kim je bio u prijateljskim odnosima. Krv i sjeme pronađeni u stanu Hope Hall pripadaju Shermaine Johnsonu. Ubojica je pod pratnjom odveden u policijsku upravu. Carol Sievers na vijestima je gledala privođenje ubojice svoje kćeri. Navrla su joj sjećanja. It was 3 months before the police arrested a suspect. Carol's relief that the killer had been taken off the street. Utorak smo se poljubili i pozdravili, ne znajući da je to posljednji put. Stalno govorim ljudima. Govorite bližnjima koliko ih volite. Zahvalite im što ih imate u svom životu. Grlite ih, ljubite ih, recite im koliko ih volite. Mi smo to učinili. Zagrlili smo se i poljubili, ne znajući da je posljednji put. Sudac je osudio Shermaina Johnsona na smrt. Porota je bila uvjerena da je ubio Hope Hall. Budući da je svoje zločine ponavljao, sud je odlučio kako je Shermaine Johnson opasna prijetnja društvu.